Uključi se u mjesec turnira. Pripremili smo brdo poklona za tebe. Svaki dan novi turnir. Zaigraj za vrtoglavih 55.000 eura. Germanija. I onda mi pokazuje te Mirkove, te iz Prajda. Bože dragi, koja je to bila životinja. Mirko Kraljina. Isuse, Bože, znaš što je on radio u tom Prajdu? Koja ti je njegova basna najdraža? Nije, najbolje mi je bilo o magarcu, kako su... Ne, kako magarcu. Ma nije, najbolje mi je sa ovim, sa Satorijen i ovim i Tošijen. Aha. Te priče su uvijek dono, zato što je i Toši džudaš i onda ja sam isto džudo trenirao, onda mi on ovih, što oni njemu rade, to je. Ali najjači video na društvenim mrežama, ja ne znam ko je to snimao, ali Mirkov basket. On, Mlinarić, ja mislim i Drviš. Tog se vidio, ni ne mogu sad sjetiti na prvo. Znači, oni igraju basket. To je tučnjava. Ti do koša, znači to je ja ne znam, se sjećate vi toga. Neko je to snimao, to je baš bilo. Ja mislim čak da je Vlado Boban radio taj prilog. Joj, sad mi je nešto zvoni. Ma to je stop, evo sad će Vlado vjerojatno gleda i njega isto, pozdravljamo. Sad će iskopat naši u komentarima, nek vjerojatno oni iskopaju negdje pa ćemo vidjeti. Već sad oni googlaju 100%. Da. As we speak. Znači to je ono, ja da sam social media menadžer nekog košarkaškog kluba, sad bi to krknuo na na društvene mreže. Znači to je jedan od najjačih videa gdje se oni mlate ko volovi, ono, tučnjava i ti ideš koš i onda ono, uvijek sam mislio da je taj basket koji smo mi igrali, na primjer, kod osnovne škole, da je to bio pojam neke tučnjave. I onda sam vidio kako Mirko Krokap i oni igraju basket. I to je bilo, to je to. Tog sporta nama, znači te čvrstine nama fali. Tako da, ono, volim pogledati, eto, otišli smo opet u... Ti si mislio da sanjaš, a? Mislio, to je ono, volio sam taj MMA, drag mi. Uključi se u mjesec turnira. Pripremili smo brdo poklona za tebe. Svaki dan novi turnir. Zaigraj za vrtoglavih 55.000 eura. Germanija.